za šumom u proljeće rano, jedan zeko mali i susjed mu ješ. Malo smiješno gledati ih je bilo, kad ješ krene, zeko skoči i bjež. Zapravo je takav bio njihov hod, iako zbog ježa nešto malo spod. A u jednoj šetnji obušli bi oni krticu jazaca, tri hrasta i bol. A to nije malo za ovakav skup, jer na tom putu i prepreka bude. Treba dobro pazit, držati se staze, pored zvijeri raznih, možeš sresti i ljude. U takvom slučaju spretnost se cijeni, nikakva brzina niti oštra je bolje, važnija je moć da se dobro skriješ, nos, repći, uši, u šumu što dude. Uz takvu spretnost, posebne metode, vrhunske reflekse, dok ih služi sreća, dočekat će oni i šetati šumom, zadovoljni sobom, još mnogo proljeća. Podigla se hampa, pokvarila se moja sobna lampa. Odmah je tata majstora zvao, majstor se odmah na posao dao. Vješto je rastavio lampu svu, satima tražio pogrešku nekako. A onda se majstor sav u žaru sjetio da je žalio kvar. Svi se tada smirili, pa i ja kao mjesec sud moja lampa sjela. Nije Božić sam odgovor, ne daje nas pod njega. Nije Božić sveta, pjesma na stol prepun sveta. Božić je kad osjetimo sve u srcu iste šar, Božić je kad dobijemo se zajedno jedan dan. Taj dan je mama Isus, u jasnicom skromne štvoje, noćama s pomožene velike i male. Zima. Zima je skorsti i nahranje dane, tako da samo među nama osvane. Naravno, između jesenje i proljeća, na kraju godine ona nas posjeća. Tmurno nebo pretvaraju snježno i svu prirodu mraze postoje nježno. Natjera nas da vučemo kapute, pored jezera, staze i pute. Svakome posebno skrojo dijelo, pa najedno sve postane bijelo. Zatim nam o kišom zavije dane, na kišni plesu zove kišobran, pa se i vrti i pleše među njima. I dolazku proljeća priprema put zimu. Dobar večer, meni je pripalo čast da vas pozdravim u ime organizatora program Domaćice Hrvatski široki brijeg. A pjesma o društvu Zeko reći ću ovako. Sretno je svako dijete koje ima prigodu živjeti kao djeca iz ove zbirke, zato što je to dijete okruženo ljubavlju, zato što je odgojeno u filozofiji maloga princa. Bitno je očima nevidljivo. To nije dijete koje živi ispod staklenog zvona, nego je to dijete koje život priprema za življenje. I možda odgoj koji je prikazan tim pjesmama nije tradicionalni u onom patrijarhalnom smislu, ali u svakom slučaju to je dijete koje će kroz svoj život proći puno sigurnije i puno sretnije. Pjesme pokazuju da je autorica svakodnevno okružena djecom, svojom vlastitom djecom, da je dobro prepoznaje njihovu psihologiju, da prepoznaje zapravo njihove potrebe i želje, da živi zapravo kroz njihove živote. Ja želim čestitati Matici na još jednom uspješnom projektu. Mislim da je Matica ta koja zapravo određuje nekakve smjernice u djelovanju, ne samo u širokom riječu. Ovo je prva zbirka dječje poezije koja je objavljena u našoj sredini. Drago mi je to Ružična. Čestitam i Ružici i predsjedništvu Matice Hrvatske, zato što je ovo još jedan jako uspješan. Poštovani prijatelji, pozdravljam vas u ime Franite Marića koji se ispričava autorici i vama cijenjenoj publici što iz opravdanih razloga nije mogao večeras biti sam. Franto je među prvima pročitao Ružićine stihove i o njima između ostalog zapisao. Pjesme Ružice Zeljko su nastale u druženju s djecom i pokušaj učiniti ih sretnim. Dijete je sretno kad se smije. Svaki oblik dječjih smijeha je iskren. Ružićine pjesme žele doći do nečeg iskrenog. Ove pjesme želi i starije graditi iskreno dječje osmijehu. Pjesnikinja je pjesme skladala pričajući djetetu priču o Božiću, strogosti, blagosti. Pisala ih je dok je dijete uspavljivala. Ružica je u svojim stihovima vidjela ljepotu,
divila joj se, znala primijetiti ono što se djeci sviđa. S njima je bacala svoje zmajeve, svoje pjesme. Ružica je ovom zbirkom ušla u svijet poezije. I na kraju, neka ove pjesme uđu u vaše domove, prihvatite ovaj ružicin dar, čitajte ih zajedno s djecom i podijelite s njima svoje osmijehe. Nadam se da će to otići isto u jednu malo širu sferu, ali evo, za početak jako sam zadovoljna. Biti priželjkivala sam da dobijem šansu ilustrirati dječju zbirku pjesama i dobila sam i ja se nadam da je to to. Meni je okej. Okay. Čestitam Ružici, jako su dobre pjesme, uživala sam. Nekako našli smo se nekako su nam ti dječji svjetovi dosta srodni i evo ja se nadam da sam to dosta dobro likovno objek uječila. Evo, hvala vam još jednom. Evo, dobro večer i od mene. Kriva sam, kažu što smo se sastali, mogli smo i kod mene na kartu, kod nas na kartu, uglavnom su sve moji činjenice, to jest deco. Ali vidjela sam neke svoje osmijehe. Odavno nisam bila s ove strane. Kao djete često sam ovdje nastupala, imala smo dramske sekcije, recitatorske i tako dalje. Pa malo mi je sad, dok se navijem ponovno. Moram spomenuti nešto, kažu od kada pišeš.
pa ono se kaže od malih nogu, ja ću reći i od malih ruku. Moram ovo reći. Kada majka radi 1000 km daleko i živi, jel? Onda prvo što želi pripomoći pisati, to je naučila baka, pomagali su i drugi, pa piše negdje od 5. godine. I to su bila pisma, ta pisma često su zahtijevala i neki stih, pa i neki crteš, tako smo se mi dopisivali godinama, jer na trnu nije bilo telefona, ama nigdje, pa onda u Feralu i kod našeg predsjednika mjesne zajednice, gdje me mama nekad nazivala. Dakle, možda bilo zanimljivo objaviti ta pisma nekad kao sa tim ilustracijama. Ali danas, kad poznajem Kristinu i kad se dogodila ova knjiga, sretna sam da niko ne vidi te ilustracije, jer to bilo sad smiješno, jel? Ovo je ipak drugi pogodak. Što se tiče Kristine, valjda je sve Božji prst. Zato sam se prvo obratila Fran, on je rekao da pišem, da mu se čini to dobro, da ne ostanu pjesme u ladici. Pritom je da pazim, da mi to ne bi postala preokupacija ispred, vidite, ja ne čitam više, ispred toga da bude majka, odnosno supruga. Pa sam ja, tad sam imala troje djece, rodila još dvoje za svaki slučaj, ne bi neko rekao, vidi je neka mlada, nadobljivna pjesnikinja. Nabrala prilično je godina i evo, prva knjiga. U tom je trebalo da upoznam i majku, jer ni nju nisam poznala do tada. Rekla sam neki dan kad je iznijela svoje mišljenje da su knjige, pjesme zapravo dobre, da je ugodno iznenađena, meni je to bilo kao Nobelova nagrada. I kad stvarno bude primila Nobelovu nagradu, neću ići po nju, meni je ovo dobro. A nisam, ja sam uvjerena, ja sam samo tako opravila. Evo da smo još malo čekali. Čekali smo, pa naravno, da se dogodi Kristina, da završi akademiju. Nije morala završiti, ali eto tako to išlo. I da pjesme dođu do nje, da ih ona doživi onako kako jest, kako se ovdje vidi. Nijednu ilustraciju nisam vidjela prije, nego je sve bilo gotovo. I bilo je teško šta ću reći osobi ako mi se ne svide. A pošto neće sigurno izdati nekih x knjiga, ne bojala da ne bude baš nešto, jel? I naravno svidjela sam se odmah, vidite, i pogodila je i pjesmu, i dušu. Svaka pjesma napisana baš za moje dijete, jer svako ima svoju pjesmu, dobila je ilustracija da se ništa nismo dogovarali. Dakle, osim jedne koja nije bila napisana jer se Luka još nije rodio, ali je bio u mojim mislima, naći ćete vi to ime tamo negdje nekog Luku u pjesmama, jel? Eto, to je to. Pitam se još da su Walt Disney i Kristina živjeli u isto vrijeme, ko bi bio popularniji. Možda ona. I ostalo je da zahvalim. To su do duše rekli prvo, zahvalim se. Pa evo, ja se zahvalim, naravno, Matici Ogranku koji je ovo sve isfinancirao i odradio. Ja sam samo baš došla večeras tu. Drago mi je da je Blanka rekla da i oni trebaju biti sretni da su dobili knjigu dječjih pjesama i mislim da to stoji. Zahvaljujem se još svima koji su mi pomogli ipak danas i do sada. Danas zato što tamo poslije malo ćemo se još družiti, vidjet ćete. Djeci imamo neke slatkiše koje su također potpomogli ovu nezaposlenu majku petero djece firme, a tako i Podravka. A za ovo drugo zasluže su opet moji susjedi Lijanovići. Toliko da nisam morala ništa sad pridodati. Eto, družit ćemo se još malo, možda i nekom drugom prigodom. Hvala što ste dobili.